ću uzeti sladoled od vanilije i staviti ga u blender. Što će mi još trebat? Ali. O, odvratni sir. Sve ću to izmiješati vrlo lijepo. Ispada lijepo, takva plava boja. Kao potpuno neugodan miris i okus. Ulit ću ga u stroj za sladoled. Dakle, sladoled je spreman. Čime ga trebamo ukrasiti? Da, ili će biti savršeno. Odvratne stvari. Stavit ću ih ovdje. A pripravit ću i drugu ukusnu stvar. Uzet ću malo crvenog sladoleda. S čim da ga pomiješam? S ovim ukusnim gelom. Malo plavo. Trebalo bi ispasti divna ljubičasta boja. Ispalo je drugčije, ali je jako cool ljepota. Ulit ću smjesu u ovaj stroj. Kakva boja! Ispalo je. A okus je nevjerojatan. I trebamo dodati neke slatkiše kao ukras. M&M's je baš pravi. Savršeno. Stavit ću to ovdje. Pitam se tko će što dobiti ovaj put. Ja ću biti prvi u redu. Da! Vrlo ukusno. I ja to želim. Divan sladoled. Vrlo dobro. I kornet ugodno puca. Polizat ćeš prste. Divno. I sad je tvoj red. U redu? Hajde. Neću ga pojesti ni za što. Jedi ga. Ovo je za tebe. Odvratan sladoled. Pozlit će mi. Ne želim. Bolje da ovo brzo završim. Kako to radiš? Odvratno. Nikad nisam ništa gore pojeo. Jesam li? Biće tako cool. Ovaj sladoled od vanilije je baš kako Za treba. moju ideju. S čime bih to pomiješao? Da vidimo. Mislim da ću uzeti senf. Sladoled sa senfom. Biti će nešto. Jedinstven okus. Hvala. Boja će sigurno biti lijepa, ali okus je odvratan. Pitam se tko će dobiti. Dakle, moja super sastav je spremna. Ostaje napraviti sladoled od nje. Da, stvarno, boja je ispala vrlo lijepa. Ali ukrasit ću ovaj sladoled mačjom hranom. Odvratno. Sad ću to staviti ovdje i skuhati nešto ukusnije. Mljac. Čokoladni sladoled je baš kako treba. Dakle, trebamo pomiješati to s nečim. Jagodni sirup, prilično dobro i još. Bit će slatko i primamljivo. Pomiješat ću okuse jagode i čokolade. Odličnog je okusa. Mljac. To je ono što trebamo. Ulit ću ga unutra i napraviti najbolji čokoladni sladoled. Da. Sada ću ga ukrasit slatkim šarenim prstenovima. Lijepo i ukusno. Njegovo mjesto je ovdje. I tko će pojesti ovu ukusnu stvar? Tko će biti sretan? Zanimljivo. Igrajmo se. 1, 2, 3. Nije dan. Da vidimo što imam. Zdravo. Što? Izgleda dobro. Ne. Pogriješio sam. Kakva je ovo prljavština? Kakva noćna mora? Okus je grozan. Jedi to. U redu. Sva ova mačja hrana. Pojest ću je potpuno. Nastavi. Brz si. U redu. Da. Dobio sam vrlo sočan sladoled. Sadrži čokoladu, što mi se sviđa. Vjerojatno ću ga pojesti. Imaću sladoled od To je vanilije. jednostavno i nešto drugo. Ukusno. Fuj. Mi trebamo... Super. Da, riba je tako odvratna stvar. Zato ću pojesti sve. Nikad nisam napravio sladoled s ribom i uzet ću također brokulu za najbolji učinak. Pitam se kakvu vrstu. Ova vražja smjesa će ispasti. Ali ako samo pogledaš, čini se da je prilično u redu. Ali znam da je okus grozan.
Preostaje da se ukrasi. Marshmallows. Neka djevojke misle da je ukusno. Ali to je užas. Za zdjelu. Stavit ću je u kutiju. Tako. Uzet ću još malo sladoleda od vanilije i pomiješati ga s nečim ukusnim. Ne. Mislim da ću uzeti alge. Krema s morskom. Alga sladoled će također biti prekrasne zelene boje. O moj Bože! Ulijem ću to u automat. I zeleni sladoled. Posut ću i nešto ukusno. Na primjer, ove prekrasne slatke posipke. Izgleda nevjerojatno, ali neću ni reći kakvog je okusa. Sve je spremno. Vi idete prvi? Idemo. Ukusno? Kako lijepo. Moramo probati. Oh ne, kakav odvratan okus. Loše? Moramo se toga riješiti što brže. Bilo je užasno. Okus trave. Sada ti. Slažem se. Što me čeka? O, tako lijepo. S marshmallowima. Ukusno. Oh ne, pogriješio sam. Okus je odvratan. Povratit ću. Hajde, jedi. Ruka? Okus ribe. Da, dupe. Jedite to. Pokušat ću. Nemoguće je jesti. O, da vidimo što je unutra. Shvatio sam. Mijau. Uzeti ću jednostavan bijeli sladoled. Kao i uvijek. A za boju i okus dodat ću ovaj crveni luk. Više, baš ono što trebamo. I sve ću to napuniti nutelom. Vjerojatno okus nutele neće nimalo pomoći ovom sladoledu, jer će već biti s lukom. Oh, boja je ispala nevjerojatna. Volimo vas Ali sve. miris, naravno, bolje je ne mirisati ga. Dakle, sad ću napraviti sladoled. Lila, tako ukusan. I ukrasit ću vrh s medvjedićima. Jako fora, ali odvratnost je luda. Stavit ću to ovdje. Što još mogu smisliti? Ovaj put ću uzeti sladoled duginih boja. Dobro. I dodat ću puno ovih pilećih bataka. Malo Coca-Cola ne bi škodilo. Sada ću isprazniti cijelu bocu. To je bolje. O da, ovaj put ću također dodat kečap za potpuni učinak. Kakav odvratan sladoled je ispao. Paul. Ne bih htio to piti. Ostaje samo naliti ga u kornet. A sada napravimo sladoled. Bok. I to je poseban kornet i malo mrvica na vrhu. Bijele mrvice s crnim izgledaju sjajno, ali okus je grozan. Pa, djevojke, probajte. Ti me srećeš, izgleda prilično. Sada ću vidjeti što imam. Ali što je s zubima? Vrijeme je uključeno. Nemoguće je jest. Ha, gospodine, je li on u pravu? Ja ću te progutati. Što je to, ne razumijem? Piletina s kolom. Sad je moj red ljubičasto s ukusnim pivima. O moj Bože! O ne! Kakav grozan sladoled. Oh, što nije u redu? S mojim licem ne mogu to jesti dobro. Idem do kraja. Moraš jesti te Bit ću stvari. bolestan bok. Toliko stvari. Koristit ću sladoled od vanilije kao osnovu, s čime bih ga ovaj put pomiješao. Ovaj put napravit ću ukusnu slasticu s Oreo keksima, što vam treba, ali dodat ću i malo nugetsa. Bit će to zanimljiv okus. Sve ću pomiješati. Bit će neočekivano. Boja je ispala fora. Vjerojatno neće biti baš dobrog okusa. Nuggetsi. Odvojeno, ali čokolada je. Uspite je pomfritom. Sjetili smo se zanimljivog eksperimenta. To je kao novi svijet u slastičarstvu. Mrzim I to. napravit ću ovaj sladoled ovako. Uzet ću čokoladni. Kako ukusno. I dodat ću ukusne jagode tamo.
Prospet ću sve jagode koje imam. Bit će super. Pitam se što će se dogoditi. I dodat ću i ove ukusne. Mi ćemo skočiti. Kao i uvijek, sve treba pomiješati. Spremno je. Boja je vrlo lijepa, ali ne bih je probao. Sada ću natočiti sladoled. I ukrasite ga čokoladnim komadićima. Izgleda tako primamljivo. Ali naravno, vrlo poseban miris. To je to. Možeš jesti. Hajde da vidimo. Slažem se. Izgleda ukusno. Probat ću kakvog je okusa. Pa dobro, mogu odlučiti. Nije najodvratnije. Pojedi 2. U redu. Spreman sam. Sad ću probati. To je čokoladni pupoljak. Okus je pomalo čudan. Možda ću ga pojesti. Nisam razumio šalu, jesi li ti? I ja? Gledaj, zajedno završeno, sjajno! Dakle, sada će biti... Nešto zanimljivo? Želim krafnu, napravi mi krafne. To je lako. Da, bit će gotovo. Dobar izbor. Jesu li već počeli kuhat? Pa, tijesto je spremno. Izrezuju se krafne u posebnom obliku. 3 komada će biti baš taman. Vrijeme je da zagrijemo tavu. Glavno je postaviti pravu temperaturu. Ulit ćemo još malo. Izgleda jednostavno. Tome, nemoj baki priuštiti srčani udar. Spon dolje i sve je u redu. Ups, što je sljedeće za nas? Ulje! Točno! Mislim da će ovo biti dovoljno. Da, čekamo da pogodiš. Što? Već pržiš? U redu, onda ću staviti u 2. 1, 2, 3. Noćna mora. Ulje, prska i vino. Tome, zašto si ulio toliko? Da, stvarno. Moram spasiti svoje krafne? Kakav užas. Čini se da nešto nije u redu. Moji krafni su uništeni. Ne! Ovo je neuspjeh. Nemoj raditi. 3 jelena. Što god. Moje krofne su skoro gotove. Sad ću ih ukrasiti. Prekinimo ovdje. Da, čovjek jede očima. Zato je izgled najvažniji. Sve treba biti savršeno. Bellissimo! Da, prilično dobro. Ali moji krafni će i dalje biti bolji. Bez ukrasa. Super! Smislio sam Kakvi ste vi nešto. dobri momci. Malo sira. Tako. I odlično. Ulit ćemo to u kalup za krafne. A sada, za dekoracije, uzet ću svoje omiljene Cheetos. Zna li on uopće što je krafna? Savršeno! Koristit ću to kao posip. Da vidimo. Da, trebalo bi biti savršeno. Super, ali nešto nedostaje. Bako, mogu li ovo uzeti od tebe? Pa, uzmi. Hvala. Tavu ne mogu baciti, ali štednjak će dobro doći. Sljedeće mi treba ulje. Dakle, omotat ću svoje krafne sa sirom i poslati ih ravno na štednjak. Izgleda da je sve spremno. Savršeno. Odgovaram na to. Savršeno. Pa, što imamo ovdje? Wow, kako cool i tako drugačije. Počet ću s ovima. Izgledaju tako ukusno. Wow, i ima i nadev unutra. Zaista je dobro. Dakle, što imamo ovdje? To je sjajno. Prilično simpatično. Hajde da probamo. Je li to samo krafna? Nije baš dobro. I što je ovo? U redu. Da vidimo. To su krafne s sirom. To je nevjerojatno. Ipak, više volim slatkiše. Šef, pobjedili ste. Da,
Da, znao sam. Pa, sljedeći je sendvič. Nema problema. O, ne! Ne možeš me pobijediti! U redu. O, pa, znam to, ali napravit ću sladak sendvič. Treba će mi Nutella. U redu. Zatim trebam marshmallow. Idemo ukrasiti. Savršeno. I naravno čokoladica. I također imat ćemo voćne marmelade u duginim bojama. Ne zaboravi na umak i još malo slatkiša. Biće slatko i jako ukusno i najvažnije, prilično spremno. Dobro, malo posipa na vrh. I gotovo je. Ulovio sam ga. Noćna mora. Koliko šećera? Napravit ću sasvim 3, običan sendvič. 7. Malo šunke, sira i sve što preostaje je da to sve ispržim. Super! Savršeno. U redu. Preokreni sada. I gotovo je. Bože, nimalo originalnosti. Oh. Dakle, dobro ispržimo kruh. Dakle, Listovi zelene salate. Rajčice. A sada Sandvič ne bez znam. mesa? Što je to? Moji tajni sastojci su puževi. Tako. Kakva strava? Moramo osloboditi ove ljepotice iz školjaka. Sad ću se osjećati loše. Nikad neću razumjeti ove delicije. I također malo školjki. Ove dagnje će savršeno odgovarati mom sendviču. Kakav ne? Da, Kakva grozota? to se zove visoka kuhinja. Nešto nedostaje. Da. Plavi sir s plemenitom plijesni. Dobro ide uz plodove mora. To je to. Ovo je zadnja kap. Spreman? O, čovječe. pa to je to. Kakva noćna mora. Jesi li spreman? Wow, cool sendviči. Isprobat ću ovaj. Što je ovo? Ovaj izgleda privlačnije. Probajmo ga. Tako dobro. Volim slatko. Vrlo ukusno. Dakle, posljednji. Tako je ukusno. Savršeno je. Bako, ti si pobjedila. Savršeno. Čestitam. Što slijedi? Sad želim Cezar salatu. O, napokon. Što je ovo? Krenimo! Oprosti, tata. Rezanje rajčica je teže nego što izgleda. Što je to? Čekaj, rajčice. Uhvatit ću vas. Hej, što radiš? Pazi, mladiću. To je tako lako. Gledaj, 1 i 2. Tako je. 1 i 2. Sada je savršeno. Dodaj nekoliko listova salate. Naravno. Neke kokoši. I još malo toga. Savršeno. Jednostavno nevjerojatno. O, tija materi. Imam ideju. Malo svježe rikole. Pomiješajte tajnu smjesu, stavite sve u blender i dobro izmiješajte. Počnimo savršeno. Prestani se razmetati. Trebati će vam mali lončić. Ulijemo svu tekućinu ravno u njega. Šta ona uopće radi?
Nemam pojma. To je čudno. U redu, nema veze. Velika štrcaljka i slamka. I neka se dogodi magija. Bolonja uz pomoć molekularne kuhinje. Dodajmo malo listova salate. Nekoliko rajčica. I, naravno, malo piletine. Ovi komadi su prilično savršeni. I, naravno, malo krekera. Oni su uvijek savršeni. A sada ćemo dodati malo sira. Gotovo. Oh, zamalo sam zaboravio. Moram naribati sir. Ovo. Prekini, što se događa? Povrće. Ovo je zabavno. Wow, kao... Onda ne mogu ništa učiniti. Sjetio sam se nečega. Imam super žvaku. Koristit ću to kao salatu. Lišće. Izgleda stvarno lijepo. Ukrasite jelo marmeladnim ledom. Sjajno. Ne. Marshmallows. Iskreno, neki marmeladni crvi. Ovo bi bilo sjajno. Tu je tvoja salata. Eman. Potpuno je bezukusno. Draga, spremni smo. Da vidimo. Počet ću s ovime. Što je to? Oh, odvratno. Definitivno ne. To je... Ajde. Što imamo ovdje? Pa... Da, čvrsto. Nešto neobično. A ovdje je nešto zanimljivo. Ali ovo je vrlo dobro. Ovo je definitivno pobjednik. Jupi! Da! Pobjeda!